Jedna od jako popularnih dijeta prije nekih 10-15 godina je bila Atkinsova dijeta. Danas ću vas upoznati s time što je Atkins dijeta, kako je nastala, koje su faze samo Atkinsove dijete i koje su nuspojave, da vi u nekakvim kratkim crtama dobijete informacije o tome da li je to ova dijeta možda za vas ili možda nije. Atkinsova dijeta je jedna od najpoznatijih dijeta sa niskim udjelom ugljikohidrata. Razvio je američki kardiolog dr. Robert Atkins 1970. godina nakon što je istražio prednosti smanjenog unosa ugljikohidrata za mršavljenje i zdravlje srca. Inspiriran istraživanjima iz 1950. i znanstvenim radovima obavljenima u Journal of American Medical Association, dr. Atkins je osmislio prehrambeni režim koji je ubrzo postao planetarno popularan. Definicija Atkinsova dijete je prehrana bogata proteinima i mastima i siromašna ugljikohidratima, propisana za mršavljenje. Dijeta s niskim udjelom ugljikohidrata koristi se već nekoliko desetljeća kako bi pomogla ljudima da izgube više kilograma i potencijalno poboljša određena zdravstvena stanja. I to su jedna od onih informacija kad ljudi najčešće idu na dijetu. Ne generalno da budete zdravi, nego da smršavite. Zato je ta Atkinsova dijeta imala prilično veliki uspjeh prije 15 do 20 godina jer su ljudi brzo mršavili. Međutim, često je taj efekt bio kratkotrajan, međutim, to ljudima nije bilo bitno. Mislili su da u roku par tjedana mogu smršaviti jako puno kilograma i da potencijalno mogu biti zdrava osoba. Međutim, što se događa kada ste vi recimo na Atkinskovoj dijeti? Prije svega imat ćete smanjenu glad i želju za slatkim, posebno za slatkišima. Imat ćete bolju kontrolu nad skokovima inzulina i šećera u krvi. To može biti posebno korisno za preddijabetičare ili dijabetičare. Iako dijeta sa niskim udjelom ugljikohidrata nije jedini način smanjenja čimbenika rizika od dijabetesa. Imat ćete poboljšane kognitivne performanse, uključujući manje moždane magle i pada energije. A u nekim slučajevima manji rizik od čimbenika srčanog udara, čak i određenih vrsta raka. Postoji nekoliko različitih vrsta Atkinsove dijete na temelju vaših individualnih ciljeva. Početne trenutačne težine i spremnosti da jedete samo hranu sa vrlo niskim udjelom ugljikohidrata. Neke varijacije Atkinsove dijete drastično smanjuju ugljikohidrate od drugih. Općenito govoreći, što je dijeta sa nižim udjelom ugljikohidrata, veća vjerojatnost će rezultirati brzom gubitkom tjelesne težine. I to često dijete upravo prakticiraju jer mi danas živimo u vremenima kad konzumiramo enormne količine rafiniranih preređenih ugljikohidrata. To je ova katastrofalna loša hrana što jedemo, zato smo toliko prekomjernu tjelesnu težinu imamo. Zato imamo toliko broj osoba sa prekomjernom tjelesnom težinom i pretilošću. Vi kad maknete te ugljikohidrate i što ih više maknete iz prehrane, puno ćete brzo početi mršavjeti. Ono što možemo reći, Atkinsova dijeta djeluje tako da jača sposobnost tijela da sagorijeva masti konzumacijom samo hrane sa niskim ugljikom ugljikohidrata. Zajedno s eliminacijom hrane bogate ugljikohidratima ili slatkišima. Što se događa kada izbacite ugljikohidrate iz prehrane? Primarno, vaše tijelo počinje puno više sagorijevati masne naslage za energiju. Prevedeno, vi više mršavite. Naša tijela obično rade na glukozi kao gorivo, ali masti proteini koriste se kao rezervni izvor kada glukoza nije dostupna. Prevedeno znači, svi koji imate sala na tijelu, a to praktično skoro nitko da nema, što više sala imate u tijelu, to će biti kasnije izvanredna energija za vaše zdravlje. Samo što vi u te salo ili masne naslage morate ući, a to jedino ulazite kada ne uzimate hranu koja je krcata ugljikohidratima, nego primarno se fokusirate na proteine i hranu koja u sebi ima recimo zdrave masnoće. I što dulje vremena ste recimo na jakom postu, vi ćete puno prije ući u fazu ketoze ili uzimanja iz sala masnih naslaga energije, onda ćete početi prirodno i sigurno mršaviti. Koje su faze Atkinsove dijete? To će biti prvo indukcijska faza koja traje minimalno 2 tjedna. Cilj je uvođenje tijela u stanje ketoze smanjenim unosom ugljikohidrata na maksimalno 20 grama dnevno. Ovo je najstroža faza dijete, ali ona u kojoj dolazi do najbržeg gubitka kilograma jer tijelo koristi vlastite masne zalihe za energiju. Prevedeno znači u ovoj prvoj fazi koja može biti 2 tjedna, može biti 3 tjedna, na potpuni minimum stavljate ugljikohidrate iz prehrane do 20 grama i vi jako puno mršavite u toj fazi. Druga faza vam se naziva faza kontinuiranog mršavljenja.
Ona generalno traje do postizanja željene težine. Cilj je postupno povećanje unosa ugljikohidrata za 5 grama tjedno. Dok se nastavlja mršavljenje, dozvoljeni dnevni unos ugljikohidrata je od 25 do 40 grama. U ovoj fazi dijete počinje se uvoditi više ugljikohidrata, ali vrlo postupno. Ono što možemo reći, faza je faza predodržavanja. Trajanje dok se ne stabilizira svoja težina najmanje mjesec dana. Cilj je dostići težinu koju možete dugoročno održavati. Dozvoljen dnevni unos ugljikohidrata je 40 do 60 grama i to je jako bitno za reći. Dakle, prva faza je u same Atkinsove dijete do 20 grama ugljikohidrata, pa idete od 20 do 60, pa u trećem možete imati 60 malo više grama svaki dan ugljikohidrata i to će vam recimo pomoći. I zadnja faza vam je održavanje tjelesne težine i to vam traje praktično cijeli život. Ono što još morate znati, koji su rizici i nuspojave ove dijete. Iako Atkinsova dijeta ima tendenciju da proizvede značajan gubitak težine, barem u početku ne postoji nužno jedinstven pristup dijeti sa niskim ugljikom ugljikohidrata, koji će najbolje funkcionirati za sve kako bi poboljšali zdravlje i kvalitetu života. Gubitak kilograma ipak nije sve. Vaša prehrana također mora biti održiva i zapravo korisna za vaše tijelo i um. Istraživanja sugeriraju, ako se neko osjeća previše ograničeno svojom prehranom, jako puno će u prehranu. Zato je ovo jedan od ovih prehrana koji će vam pomoći održavati tjelesnu težinu, da ćete smršaviti, ali jako mali broj osoba to održava na dugi vremenski period, jer je preteška, ograničite jednu ogromnu količinu namirnica koju nikada ne jedete i na duge staze to može biti jako kontraproduktivno. Da ne znamo, vi recimo na ketogenoj dijeti ste mjesec dana, smršali ste 10 kg, vi ste super, sljedeći mjesec dana smršavate 1 kg i vi gubite volju za time svime i onda generalno počnete se vratiti normalnom načinu prehrane, vi jako brzo sve kilograme vratite i čak budete da još i puno više od toga, zato ova Atkinsova dijeta nije specijalno dobra. Ovisno o čimbenicima kao što su povijest bolesti, dob, spol i razina aktivnosti, tjelesna težina i genetska predispozicija, može će vam Atkinsova dijeta biti dobra ili teška. Neke studije su otkrile da osobe koje se na dijeti čak i na planovima sa bliskim udjelom ugljikohidrata mogu imati određene blagodati, a drugi mogu imati katastrofalne nuspojave. Generalno, ovo je samo jedna informacija za sve vas, da znate za kraj emisije. Ovo je dijeta koja je napravljena prije 20-30 godina pa nadalje, na osnovu nekih studija, primarno je bila vezana za gubitak tjelesne težine što može postići, a na druge staze osobno nije dijeta koju bi trebali pridržavati. Međutim, i danas je veliki broj osoba pridržavaju, međutim, mi danas nemamo veliki broj studija koji nama potkazuju da je Atkinsova dijeta nešto savršena za vaše zdravlje, ali kao i uvijek moj kanal je namijenjen da vama damo one najbitnije informacije vezano za zdravlje, prehranu, dijete i slično, a ovo mi je unutra to što je Atkinsova dijeta. Ako imate bilo kakve informacije o Atkinsovoj dijeti, to je ispod videozapisa, pišite, komentirajte. Ako vam se svidio videozapis, podijelite ga sa nekim drugim osobama putem društvenih mreža, pa širite informacije o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3
knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji, ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.